Dobar vam dan, dragi gledatelji, ili bolje rečeno, dobar večer vam. Pozdravljamo vas na početku, evo, premijerne prve emisije informativnog, apsolutno od početka do kraja karaktera. Nazvali smo je, kao što ste u najavi vidjeli, Puls. Biće riječi o pulsu grada, pulsu županije, a možda i cijele Hrvatske, ovisno tko će nam biti gost. Nekako se, pa rekli bi logično, potkrada tko će nam biti prvi gost prve emisije Pulsa. S nama je večeras gradonačelnik grada Dubrovnika Mato Franković. Dobar večer, dobro nam došli. Dobar večer, lijep pozdrav svim gledateljima. Siguran sam kako građani grada Dubrovnika, a i svi koji nas gledaju diljem Lijepe naše, putem svih provajdera gdje se Libertas televizija može pratiti, znaju tko ste. Ali za sve one koji možda ne znaju sve detalje, mi smo napravili jednu priču o gostu koji nam je u studiju. Dakle, uvijek ćete na početku emisije Puls vidjeti tko je zaista gost koji je s nama. To je večeras Mato Franković. Mato Franković rođen je 23. veljače 1982. Odrastao je u Ponikvama na Pelješcu, srednju školu završio u SAD-u u Ohaju 2000. godine, a potom i dvogodišnji program na RIT-u, te stekao titulu Associate in Applied Science. Svoje radno iskustvo započeo je u turističkoj agenciji General Tourist Dubrovnik, gdje je nakon petogodišnjeg radnog iskustva od 2005. do 2009. obnašao dužnost voditelja poslovnice i ujedno u periodu od 2007. do 2009. dužnost izvršnog direktora tvrtke Lanta General Tourist u Budvi u Crnoj Gori. Od 2009. obnašao je dužnost direktora ACI Marine Dubrovnik, a u periodu od 2013. do 2014. i dužnost regionalnog koordinatora za nautiku za Južni Jadran. U 4 mandata obnašao je dužnost predsjednika mladeži HDZ-a Dubrovačko-neretvanske županije i u jednom mandatu dužnost nacionalnog dopredsjednika mladeži HDZ-a. Također od 2012. do 2014. bio je tajnik županijskog odbora HDZ-a Dubrovačko-neretvanske županije. Franković je također bio predsjednik nadzornog odbora hotela Maestrali od 2005. do 2012. a bio je i član nadzornog odbora ACDD u ime radničkog društva. Prošle godine izabran je i za člana turističkog vijeća Hrvatske turističke zajednice na mandat od 4 godine. Dužnost županijskog vijećnika u Skupštini Dubrovačko-neretvanske županije obnašao je u 2 mandata, a 2014. izabran je za predsjednika gradskog odbora HDZ-a. Na izvanrednim lokalnim izborima 2015. izabran je za predsjednika gradskog vijeća. U listopadu 2016. postao je saborski zastupnik te voditelj izaslanstva Hrvatskog sabora u Parlamentarnoj skupštini Vijeća Europe. U predizbornoj kampanji za gradonačelnika Franković i HDZ zalagali su se za izgradnju adekvatnog azila za životinje, stanove za mlade, besplatne udžbenike, rješavanje pitanja kanalizacije i pitke vode, te povlačenje sredstava iz EU fondova za obnovu spomeničke baštine. Četvrti lipnja pala je odluka i Dubrovnik je dobio novog gradonačelnika. Franković je pobijedio HNS-ovog kandidata Valentina Dujmovića, osvojivši 58% glasova birača, te se nakon nepunih 8 godina HDZ vratio na čelno mjesto u gradu. Odmah na početku mandata Franković je odlučio napraviti reviziju gradskih tvrtki te reorganizaciju gradske uprave. Najavljeni su projekti izgradnje doma za starije i nemoćne u Gružu, te nadogradnja vrtića Palčica i osnovne škole Montovjerna. Osigurani su besplatni udžbenici za dubrovačke srednjoškolce, povučena su bespovratna sredstva iz EU fondova za projekt Lazareta, a najavljeno je čišćenje kanalizacije u povijesnoj jezgri. Uputio je i prijavu državnom odvjetništvu jer smatra da se privatizacijom Atlasa oštetio grad. Na presici povodom prvih 100 dana vlasti, Franković se pohvalio s 56 provedenih projekata u tom razdoblju. Usvojen je proračun grada Dubrovnika i pripremljen rebalans proračuna za 2017. godinu. Započeta je implementacija programa Respect the City sa ciljem smanjenja broja gostiju sa kružnih putovanja, upravljanja dnevnim izletnicima sa konačnim ciljem Dubrovnik grad održivog turizma. Započeti je cijeli jedan program grada održivog turizma koji za grad Dubrovnik radi gospodin Ranko Milić, osoba koja je specijalizirana u poslovima održivog turizma. Definirana je lokacija stanova za dubrovački posebni model POS-a o kojemu smo već
govorili, dakle 120 stanova će se nalaziti na području Solituda, u procesu smo vještačenja vrijednosti zemljišta koji je sada u vlasništvu Vrtlara i koji će onda grad Dubrovnik otkupiti od svoje tvrtke Vrtlar d.o. Donio je i neke čvrste odluke s kojima nisu svi uvijek bili zadovoljni. Nevjerojatno je da ljudi nisu dovoljno upoznati i onda prosvjeduju oko svega. A što bi bilo da nestane struje na Lopudu? Gdje bi onda izgradili trafostanicu? Mislim, ja poštujem naravno mišljenje građana i tako dalje, mora postojati suživot jednog i drugog, ali moramo poštovati institucije. Ako su krovne institucije, ona zaštita okoliša i ona zdravlja, koje brine i o okolišu i o zdravlju svih nas. Ako su one rekle da je to pozitivno i da je u redu, onda ne vidim razloga čemu peticija. Ali ako oni ne žele da se grade trafostanica, pa mi ćemo uzeti zaštitare, zabranit ćemo Hrvatskoj elektroprivredi da se gradi trafostanica, ali onda nek se ne žale kad nestane struje. Još jednom poručujem svim taksistima na području grada Dubrovnika prvi i posljednji put. Idući put kad ovaj potez naprave, biti će potpuna liberalizacija tržišta. Vidite da postoje različiti ugostitelji, postoje oni koji su društveno odgovorni, koji uopće ne ulaze u zonu prekršaja. Pa onda postoje oni koji su ušli u zonu prekršaja, ali sada su svjesni svog prekršaja, izmakli su stolove na 7 dana, kako ni odluka i rekla, a postoje oni koji jednostavno misle da su iznad grada i da su otok sam za sebe i za njih imamo rješenje i posebno za lokacije na kojima se oni nalaze, a rješenje ćete vidjeti već u idućoj sezoni. Međutim, ono što nije uspio riješiti kao što je obećao u prvih 90 dana na vlasti je pitanje azila na Žarkovici. Iako je bilo jedno od predizbornih obećanja, strategija razvoja sportske infrastrukture još nije započela. Također, tu je i problem žičare koji je još uvijek aktualan. Nesporna je činjenica kako je donja postaja žičare, gornja postaja žičare i svi stubovi u žičari u potpunosti u vlasništvu navedene tvrtke Excelsior Nekretnine i oni posjeduju valjane građevinske dozvole. Na to, međutim, mi smatramo da treba platiti korištenje prostora, dakle i onog zračnog prostora i pogleda na grad. Jasno je da građani grada Dubrovnika moraju i treba imati benefit od žičare i još jednom pozivam obitelj Lukšić na društveno odgovorno poslovanje i na činjenicu da moraju prihvatiti volju većine u gradskom vijeću. Postoji jedno obećanje kojeg se baš i ne pridržava. Odlučili smo da ćemo svako 15 dana redovno održavati preskonferencije kako bi izvijestili javnost o svim onim temama koje su interesantne, ali kako bi omogućili svim medijima da uživo pitaju i mene i zamjenice u budućnosti i pročelnike upravnih odjela o svim aktualnim temama. Dakle, srijeda će biti taj dan, dakle svakih 15 dana srijeda će biti određeno u 12 sati za presicu kojom ćemo našim sugrađanima putem vas reći što je napravljeno i odrađeno tih proteklih 15 dana. U prvih nekoliko mjeseci mandata Franković je započeo brojne projekte, no pred njim su još i brojni problemi s kojima se treba uhvatiti u koštac. A kako će se s njima izboriti, znaće se u vremenu koje slijedi. Otvorili još jednu poziciju rada, to je izrada pristupnog centra. Ponovno smo u studiju Libertas televizije. Vidjeli ste, evo, rekli bi skoro i džir po županiji. Bili smo i na Pelješcu, bili smo po gradu, čuli smo lijepe izjave što se tiče gospara Frankovića. Evo da čujemo kako je bilo drastat na Pelješcu. Pa sigurno lijepo, naravno da, ja mislim, svaka osoba vuče neke najbolje osjećaje upravo iz djetinjstva. Odrastat na selu je bilo iznimno lijepo, ugodno i sigurno eto, neke od najljepših memorija vučen upravo iz tog doba. Je li danas tako? Pa i danas je na Pelješcu tako isto, da, dakle ništa se tu puno nije promijenilo. Život je malo drugačiji, užurbaniji, moderniji. Djeca su, ja bih rekao, više ovisna o modernim tehnologijama u odnosu na nekakva prijašnja vremena kad smo se mi više igrali kauboja i indijanaca nego igrali igre kauboja i indijanaca na laptopima, tabletima ili sličnim uređajima koji tada nismo ni imali. Najveći doseg je bio prvi Nintendo, to neću nikad zaboraviti. Većina nas neće. U kratkim ćemo crtama, prošlo je više od 100 dana. Kako je biti gradonačelnik grada Dubrovnika?
Pa biti gradonačelnik grada Dubrovnika je iznimno odgovoran posao jer on za sobom nosi određeno breme problema, jer svaki gradonačelnik kad postane gradonačelnik i dok obnaša dužnost gradonačelnika je tu isključivo da bi rješavao probleme, a ne da bi uživao u ulozi gradonačelnika. Dakle, to je ona odgovornost koju ovaj posao vuče za sobom. Smatram da smo sve nekakve osobne ciljeve do sada ispunili, koliko su građani zadovoljni, nisu zadovoljni s time, imaju naravno pravo biti i zadovoljni i nezadovoljni, ali nekakve osobne ciljeve koje smo postavili, a to su većinom i kadrovske prilike od usvajanja proračuna pa kasnije uvođenja sistematizacije, stvaranje novih upravnih odjela i tako dalje. Taj dio posla smo završili. To je bio onaj takozvani pripremni clean start. Prave aktivnosti možemo očekivati od 1. siječnja 2018. godine, kad uistinu očekujem da će se gradska uprava u potpunosti zahuktati i orijentirati isključivo u rješavanju svih ključnih gorućih pitanja i problema. Već sada smo krenuli sa određenim akcijama, ali 2018. godina će biti uistinu godina kada ćemo krenuti punom parom, a do tada sve još uvijek svi skupa zagrijavamo. Zagrijali su se i ugostitelji. Dižete stolove, uvodite red i na taj način. Građani grada Dubrovnika kažu, dobro je, previše ih je stolova na Stradunu, previše stolova naprijekome, ali ugostitelji se s tim ne slažu. U čemu je nekakav omjer ponuđenog i datog u ovom trenutku kad šetamo po gradu? Ono što je iznimno važno za reći, ugostitelji su potpisali ugovore sa gradom Dubrovnikom koji ih obvezuju na određena pravila ponašanja, dakle od broja stolova do nekih ostalih elemenata koji su tim ugovorom određeni. Pravila ponašanja postoje dugi niz godina. Zašto se do sada nisu radile restrikcije u smanjenju broja stolova, u discipliniranju onih koji krše pravila grada Dubrovnika, ne znam. Međutim, kada vi ne disciplinirate jednog, drugog ili trećeg, onda nastane apsolutna anarhija, tako da je jasno da velik broj ugostitelja krši pravila. Mi smo krenuli sa oduzimanjem površina. Dakle, prvo sukladno postojećoj odluci ide oduzimanje na 7 dana, onda oni podnose zahtjev pa im mi odobravamo, onda kasnije ide na duže vremensko razdoblje do one odluke u kojoj mi možemo javnu površinu oduzeti za trajno i na taj način onemogućiti obavljanje gospodarske djelatnosti na javnom prostoru. Hoće to tako stvarno biti? I to će tako biti. Ukoliko se svi ne budu držali pravila koji su propisani, to će tako biti. Ja nemam problema s tim. Netko me može voliti, netko me ne voli. To uopće nije moj problem. Moj problem je taj da ja želim red uvesti u grad, uvesti u gospodarenje javnih površina i na takav način ćemo se ponašati. Bez obzira kako se tko zove, preziva, je li član stranke ili nije, simpatizer ili nije, pomogao u izborima ili nije, to mene sasvim u ovom trenutku predstavlja nekakvo minerno značenje. Ono što treba uvesti je red u javne površine. Ja sam spreman uistinu uvesti taj red i svako onaj ko krši pravila, nažalost, ostaje bez površine. A što nam je s taksistima? Pa sa taksistima mislim da smo već postigli jedan određeni balans u odnosu na sve ono što je bilo. Vidimo da je krenula i standardizacija svih taksi vozila na području grada Dubrovnika. Nakon što svi budu oblijepljeni, uređeni, što budu izdane sve dozvole, onda krećemo u kontrolu obavljanja njihove djelatnosti. Već sada su se pojavila neka taksi vozila koja imaju brojeve istaknute, a da grad Dubrovnik nije dao suglasnost na toliki broj vozila. Dakle, krajni broj je 225 plus općine sa kojima još nismo potpisali ugovor, dakle Župa Dubrovačka i općina Dubrovačka Primorje. S tim da će i Župa Dubrovačka i općina Dubrovačko Primorje kao grbove istaknute na vozilima imati grbove svojih općina, ne grada Dubrovnika. I na taj način će se jasno raspoznavati tko otkud dolazi. I vjerujem da će iduća sezona
i sa dodatnim kontrolama koje ćemo uvesti na taksi stajalištima sigurno postići maksimalan red što se tiče onih vozila za koje je grad Dubrovnik izdao dozvolu za obavljanje navedenog prijevoza na području grada Dubrovnika koristeći taksi štandove koje grad Dubrovnik daje na korištenje. U kojoj nam je sad fazi odnos sa trenutnim korisnicima, da tako to rečem, žičare? Pa, nažalost, tvrtka Excelsa Nekretnine radi u potpunosti suprotno zakonu Republike Hrvatske, dakle zakon o koncesiji koji je nedavno stupio na snagu, a koji je kao jedna od gospodarskih djelatnosti obuhvatio i žičaru, jasno kaže da ukoliko gospodarski subjekt nema koncesiju za obavljanje navedene djelatnosti, onda radi protuzakonito. Mi smo poslali sa datumom 12. ovoga mjeseca jedno upozorenje Državnom odvjetništvu Republike Hrvatske u kojem smo ih obavijestili kako tvrtka Excelsa Nekretnine obavlja gospodarsku djelatnost bez zato sklopljene koncesije. Isto smo napravili i prema Ministarstvu financija s tim da smo naveli da je u jednom i drugom slučaju oštećen proračun grada Dubrovnika i samim tim to vuče određene kaznene odgovornosti odgovornih osoba navedene tvrtke. Mi više ne želimo pregovarati, ne želimo razgovarati. Imamo jasne uvjete i smjernice. Gradsko vijeće grada Dubrovnika je izglasalo visinu koncesijske naknade, ona iznosi 15%, period, ono iznosi 10 godina i to je kraj priče. Dakle, na navedeno smo dobili sve pozitivne suglasnosti svih resornih ministarstava i očekujemo od tvrtke Excelsa Nekretnine da ugovor potpiše, a ako ugovor ne potpiše, očekujemo od Državnog odvjetništva Republike Hrvatske da procesuira odgovorne osobe, odnosno kazni ih sukladno postojećem zakonu o koncesijama zbog namjerne nanošenja šteta građanima grada Dubrovnika, odnosno proračunu grada Dubrovnika. Jel se bojite? Ne bojim se. A što bi se bojao onaj ko radi pošteno svoj posao, ko radi sukladno zakonu, zakon je sve skupa propisao i nema razloga da bih se bojao bilo čega. Utjecaja. Raznih podražaja, dakle, sigurno ih ima. Ono na način kako ja funkcioniram i do sad radi, ne postoji osoba koja može na mene utjecati osim građanina grada Dubrovnika koji želi nešto dobro za svoju sredinu. Dakle, to je jedini utjecaj koji ja podnosim. Sve ostale utjecaje ja ne podnosim i ne podliježem njima i uopće se ne zanosim veličinom bilo koga. Tako da jedino što ja želim, dakle nikome ne želim oteti nešto što nije naše, ali želim da grad Dubrovnik uprihoduje sve ono što treba uprihodovati sukladno zakonima. Kako je zakon propisao, koliko je odredio, toliko mi želimo, ni više, ni manje. Je li tako i s Atlasom? Pa, nažalost, priča oko Atlasa nije dobra priča. Dakle, jasno je da je u trenutku privatizacijskog procesa 1996. godine tvrtka Atlas dobila u vlasništvo nešto što joj nije pripadalo, nešto što je grad Dubrovnik dao na korištenje. Kako je tada i zbog čega to postalo dio temeljnog kapitala, ja ne znam. Međutim, mi smo svjesni činjenice da se te nekretnine ne mogu vratiti u vlasništvo grada Dubrovnika, jer su one kupljene od strane obitelji Lukšić. Mi ne ulazimo u to kako i na koji način su one kupljene, ali istovremeno tražimo od Republike Hrvatske da nas obešteti za vrijednost navedenih nekretnina. Mogu nas obešteti u novcu ili nas mogu obeštetiti u građevinama. Tako da, recimo, Vila Čingrija koju ćemo mi, za koju namjeravamo izdvojiti iznos od 17 miliona kuna, može nama pripasti kao obeštećenje, recimo, zbog Vile Dubravke na Pilama. Tako da, postoje mogućnosti kako nas... Što premijer kaže na to? O tome nisam razgovarao direktno sa premijerom. Očekujemo da prvo dio posla obavi Državno odvjetništvo, da utvrdi, ja vjerujem da će sigurno utvrditi, nespornu činjenicu kako je grad Dubrovnik oštećen i da će, naravno, sukladno tome, Republika Hrvatska obeštetiti grad Dubrovnik. Što nam je s Belvederom? Hotel Belvedere je jedna buduća iznimno dobra investicija. I kao takvu je trebamo gledati. Međutim, ona kako bi bila najbolja moguća mora zadovoljiti interese građana grada Dubrovnika. Tu su se stvorili određeni prijepori vezano za pristup moru pod jedan i vezano za cestovni pristup hotelu pod dva. Amo ljudima koji ne znaju čemu se konkretno radi, a znaju da postoji nekakav problem, što je konkretno, što traže od vas da date
grada Dubrovnika, što je nelogično da mi ostanemo bez toga. Dobro, dakle, postao je jedan zahtjev obzirom da je vlasnik kupio cijelu površinu bivšeg hotela Belvedera i samim tim postao vlasnik u potpunosti cijele navedene čestice, postao je zahtjev da iz našeg prostornog plana ukinemo ceste na njihovoj privatnoj površini. Na što mi nismo mogli pristati jer bi to značilo u potpunosti zatvaranje takvog jednog velikog kompleksa. Ljudi u biti ne bi mogli na Orsulu. U budućnosti ljudi ne bi mogli doći. Mogu na Orsulu jer ona je poviše, dobro, ali ne bi mogli dole direktno doći na plažu. S jedne strane, s druge strane, očito ne bi nikad više mogli doći do hotela jer bi onda se tamo nalazila neka rampa pa bi netko procjenivo tko može, a tko ne može. To je nama neprihvatljivo. GUP grada Dubrovnika je prepoznao jednu i drugu cestu i u tom omjeru mi želimo navedene ceste ostaviti. Eventualno smo spremni na razgovor vezano za pristup plaži da se preko navedene parcele osigura možda i neki drugi način pristupa, ali on mora biti jasno definiran, on mora biti realan, on mora biti ostvariv i u konačnici u trenutku kad se projekt otvori, odnosno završi, građani grada Dubrovnika moraju imati puni pristup ne samo onom početnom dijelu plaže, već cijelim stenama koje se nalaze ispod cijelog kompleksa. Dakle, ono mora osigurati građanima da imaju normalan kontakt s pomorskim dobrom. Osim pitanja ovdje u studiju, imamo i rubriku u našoj emisiji. Nazvali smo je Vox Populi. Znači, građani grada Dubrovnika, stvarno u kraćim crtama ću vas moliti da odgovorite na pitanja evo prvog gledatelja ili žitelja grada što je pitao. Što se tiče novog gradonačelnika i nove vlasti, za sada para, odnosno izgleda da će to ići kako treba. Očito su nam trebali neki mlađi ljudi. Jako sam zadovoljna tim izvješćima kad govore na koji način rade i što radi, ali naravno treba im dati vremena. Svi su oni lijepo počeli, ali ćemo vidjeti kako će završiti. A moje pitanje bi bilo što se tiče parka Gradac, da li će se građani i oni zainteresirani stvarno slušati i možda neke njihove sugestije što se tiče parka Gradac i poslušati. Dakle, projekt parka Gradac je prije svega iznimno velik projekt koji zahtijeva detaljne studije, analize i izradu određenih dokumenata. Vidjeli ste da smo na prošloj sjednici gradskog vijeća već pokrenuli navedenu priču, odredili povjerenstvo koje će se baviti sa navedenim projektom. Očekujemo u nekih 6-7 mjeseci da će povjerenstvo završiti sa radom i nakon toga krećemo u dobivanje suglasnosti svih onih tijela koji su nužna da nam daju suglasnosti kako bi projekt parka Gradac realizirali. Projekt parka Gradac obuhvaća i onaj dio parkinga koji je u suvlasništvu grada Dubrovnika, jednim dijelom, a drugim u suvlasništvu biskupije. Sa njima smo na tom dijelu odlučili napraviti i jedan veliki parking. Dakle, parking površinu urediti je, kultivizirati u odnosu na sadašnje stanje i da u budućnosti onda osiguramo i određena parking mjesta biskupiji tamo na tom području. Uistinu se radi o jednom velikom projektu. Ja ne mislim da on može biti tako brzo gotov, ali sigurno u nekom periodu od 4 godine se on može izrealizirati. Slijedi nam i drugo pitanje naših gledatelja ili građana. Ja bi njemu ovako rekla da ja ovdje sam na pijaci, ima sigurno 45 godina. Najmanje, nisam svaki dan. Ali ova tenda se sama zatara na Bonaci, da bi ja njega zamolila da on ovo pokrene, da ovo utvrde. Eto, to bi ja njemu zamolila. Placa u Gružu kao projekt je za vrijeme bivše vlasti doživjela određene preinake, tako je ribarnica postigla ono što je u biti trebala postići, potpunosti je funkcionalna. Sad je ostao ovaj prednji dio koji također treba riješiti. Ja bih napomenuo da mi tu sagledavamo i financijske aspekte cijele te priče, obzirom da gledamo to na koji način će i društvo Sanitat investirati novce, a da
na projektu ne gubi. Bilo je planiranih nekih 9 milijuna kuna investicija, što smo mi smatrali apsurdom, jer se uistinu radi o neopravdano velikom iznosu novca. Mi radimo sa reviziju projekta, nakon što ga revidiramo, uskladimo sa jasnim standardima i potrebama korisnika, onda ćemo krenuti u realizaciju. Imamo i treće po redu pitanje naših građana. Zanima me kako gradonačelnik misli riješiti stambeno pitanje mladih. Dakle, jedan od najvećih problema grada Dubrovnika je stambeno pitanje, rješavanje stambenog pitanja za mlade obitelji. Mi smo svjesni činjenice kako mladi na tržištu teško mogu doći do stana, obzirom da je cijena kvadrata u Dubrovniku stana velika. A također smo svjesni činjenice kako onaj bivši POS model nije zaživio kao dobar model, obzirom da u POS-u 2 čak 70% stanova se iznajmljuje. Dakle, krajnji korisnik stanova nije prepoznat kako bi trebao, nego je već netko drugi dobio priliku da kupi taj stan ako već ima riješeno stambeno pitanje. Zbog toga mi krećemo izgradnju stanova po posebnom post-dubrovačkom modelu, kako smo ga mi nazvali, gdje će se stanovi davati u najam na period od 10 godina. I nakon isteka tih 10 godina, ti stanovi će se moći otkupiti po fiksnoj cijeni od 1300 eura metar kvadratni. Veličina stana će biti 60 kvadrata, mjesečni najam će biti 1500 kuna. Na taj način osiguravamo, pod broj 1, da se mlade obitelji u startu ne moraju kreditno zadužiti. Pod broj 2, da nakon 10 godina sav onaj iznos koji su platili u iznosu od 1500 kuna mjesečno im ulazi u cijenu stana u trenutku kad ga za 10 godina moraju otkupiti pod fiksnom iznosu od 1300 eura metar kvadratni. Osigurali smo sigurnost stanovanja, ali smo osigurali sigurno jedan pravedniji model, jer će grad Dubrovnik tokom cijelog razdoblja desetogodišnjeg prati je li se živi u stanu, tko živi u stanu. Ako se stan slučajno bude iznajmljivao, automatski se raskida ugovor i na takav način vjerujem da će stanovi sigurno doći u dobre ruke. I što se rubrike Vox Populi tiče, imamo i četvrto po redu pitanje. Ja bih pitao samo kako gradonačelnik misli riješiti problem prometa u gradu, gužvu i te stvari. Pa jasno je što se tiče gužvi u gradu, dakle, naše ceste su limitirane. Broj vozila je prevelik da može podnijeti ovu cestovnu infrastrukturu i to je ono što sam ja vrlo često govorio, da je naš grad i turistički i na svaki drugi način rastao, a cijela infrastruktura je ostala na istom. Tako da mi sad u ovom trenutku moramo razvijati projekte koji će osigurati veći broj parking mjesta, ali moramo poboljšati cestovnu infrastrukturu. Dolazeći ovdje danas do vas, je jasno da i ova cesta koja vodi do vas pretrpjela agresiju mikroasfalta i ona je nesigurna za vožnju. I upravo je ovo jedna od cesta koja će se u potpunosti rekonstruirati u narednom periodu, negdje od siječnja pa dalje, i do sezone će doživjeti svoj potpuni preobražaj i sigurno će biti sigurnija i bolja i kvalitetnija za voziti. A samim time će, uvjeren sam, i promet biti puno protočniji, jer ovdje sad vozeći se moraš izbjegavati grbe, a onda možete misliti kako to izgleda po kiši. Naravno, ljudi se boje, straše se i onda voze polako. Što se tiče gužvi, gužve ćemo u budućnosti rješavati disperzijom pod broj 1 broja kruzera, pod broj 2 kontroliranjem i unaprijed bukiranjem platoa Pile, jer se gužve također stvaraju zbog velikog broja turističkih autobusa, odnosno dnevnih izletnika. Mi u određenim danima imamo čak po 200 autobusa dnevnih izletnika, što uistinu je velik broj i to želimo smanjiti i osigurati im neke druge termine kako bi ljudi koji dođu u grad i vidjeli i doživjeli grad, ali istovremeno kako bi stanovnici ovog grada koji su centralna figura i moraju biti centralna figura grada i gradske uprave, kako bi mogli živjeti normalni život. Ono što ste malo prije spominjali da će biti stanovi za mlade, je li to riječ o planu kojeg imate u Solitudu izgraditi? Tako je. Dakle, radi se o stanovima u Solitudu.
Meni su čak rekli, kažu, pa zašto gradiš stanove u Solitudu, tamo bi najlakše bilo prodati tu zemlju pa dobi dobre novce. A ne, pa upravo mi želimo urbanizirati takve zone, ne dopusti gradnju nekakvih ekskluzivnih vila ili tako nešto slično, u zoni gdje, koja je dobra zona života. Dakle, tamo ćemo u prvom tom dijelu izgraditi vrtić, iza toga ide gradnja stanova, dakle naslanja se jedno na drugo i odmah do toga ima i veliko dječje igralište. I napravili smo i urbanizirali cijelu jednu zonu za mlade obitelji, koja je, ja mislim, i obveza grada Dubrovnika. Ne moramo uvijek sve gledati sve komercijalno. Nama je, naša obveza je osigurati i dobru kvalitetu života našim građanima. Je li bio plan na tom prostoru ili još uvijek napraviti crkvu? Iza toga ostaje u prostornom planu i ide i crkva. Dakle, to je nešto što će raditi biskupija i o tome smo razgovarali s biskupom, tako da dakle, ta zona će dobiti sve potrebne sadržaje za budućnost. S obzirom da mi u zajedničkom Dubrovačkom medijskom centru imamo i glas grada, dosta imamo upita ovako putem telefona čitatelja. Pitaju što je s potporama za umirovljenike. Hoće li oni dobivati više od onih 300 kuna? Na koji način ste to kanili napraviti? Dakle, u ovom trenutku financijske potpore ostaju na onoj razini koja je bila i do sada. Neće se još uvijek dizati. Neće se dizati iz razloga zato što grad Dubrovnik ima značajne financijska opterećenja. Prije svega po pitanju sanacije komunalnih društava u vlasništvu grada Dubrovnika. Vodovod Dubrovnik je u višemilijonskim minusima koje treba sanirati grad Dubrovnik. Vidimo da imamo i značajne probleme i sa tvrtkom Sanitat i sa tvrtkom Libertas. Imamo također probleme što se tiče čistoće, odvoza otpada, sanacije Grabovice. Dakle, dok ne postignemo punu konsolidaciju tvrtki u vlasništvu grada Dubrovnika, samim time i proračuna grada Dubrovnika i njegovih korisnika, nećemo ići na dizanje umirovljeničkog dodatka, što ne znači da to neće biti opcija za neke dvije godine. A to je sad za onu stariju populaciju ili Dubrovčana. A oni mlađi isto tako se pitaju i poslali su nam čak i nekoliko mailova sa upitom hoće li više biti poticaja od strane grada Dubrovnika za zapošljavanje, znači stručno osposobljavanje na određenim poslovima? Hoće, naravno da će biti. Nastavljamo sa tom praksom. Čak je grad Dubrovnik koji je vrlo rijetko koristio i kao institucija poticaje od Republike Hrvatske za zapošljavanje pripravnika u gradu Dubrovnik. Sada ćemo zaposliti nekih 7 ljudi. Dakle, svi oni koji se javili na natječaj koji smo raspisali, sve ćemo te mlade ljude zaposliti. U budućnosti će biti toga i više. Ujedno bih rekao da uistinu imamo dobar i kvalitetan program za mlade ljude. Tu prije svega mislim za naše srednjoškolce gdje smo po prvi put subvencionirali udžbenike sa 1000 kuna po srednjoškolcu i to je odlično prihvaćeno od strane naših sugrađana. Uistinu se dobro koristi. Gotovo 800.000 kuna smo ovoj godini izdvojili na navedeno. Dalje, osigurali smo po prvi put i sufinanciranje učeničke karte i studentske karte, dakle od mjesta studiranja do mjesta boravka, dakle do grada Dubrovnika. Grad Dubrovnik, dakle, i tu je krenuo naprijed. Tako da mislim da naši mladi mogu biti zadovoljni, iako nam je cilj jačanje i razvoj sveučilišta u Dubrovniku. Želimo da sveučilište u Dubrovniku bude budući centar izvrsnosti, da mladi ljudi dolaze iz cijele Hrvatske, a iz svijeta u Dubrovnik studirati. Zbog toga, naravno, preduvjet je izgradnja studentskog doma. Sve prepreke. Sad je stala, ali evo, rješavaju se prepreke. Vjerujem da će se uskoro u kratkom roku i riješiti i da će onda uistinu krenuti taj projekt koji može biti jedan kotač, zamašnjak novog razvoja grada Dubrovnika, čija osnovna gospodarska djelatnost je turizam, ali ona može biti i taj takozvani vid sveučilišnog turizma, odnosno obrazovanja, jer poznati su velike svjetski gradovi i koliko njihova poput Cambridgea, Oxforda, Rochestera i koliko u biti njihov život ovisi upravo tim sveučilištima i koji su uistinu kotači i pokretači cijelog razvoja ne samo te društvene industrije, već i niza drugih nekakvih start-upova.
Govorimo o školstvu i poticajima za mlade, pa evo usputno ćemo samo s jednom rečenicom. Hoće li se područna škola na Montovjerni krenuti sa izgradnjom? Kažu evo stanovnici, tamošnji i učenici da u trećem mjesecu svi moraju seliti u Lapacku školu. Pa tako je, cilj je da u ožujku mjesecu svi presele u Lapacku školu i da onda krenemo sa potpuno rekonstrukcijom i nadogradnjom područne škole Montovjerna, koja će u budućnosti, ja se nadam, postati osnovna škola Montovjerna, koja će imati sve sadržaje jedne osnovne škole, moderne osnovne škole koja će raditi u jednosmjenskoj nastavi. Dakle, to je jedan od predizbornih obećanja koji smo rekli, koji ćemo, siguran sam, i ispuniti. Očekujemo početak radova u ožujku, a završetak negdje ožujak iduće godine. Uh-huh. Vidit ćemo. dolazi zima, kiše, znate koje je sljedeće pitanje? Sina Žarković. Kakvu vodu ćemo piti? A, vodu. Dakle, pit ćemo prljavu vodu još je određeno vrijeme, na žalost. Iako je građanima grada Dubrovnika više puta obećavano implementacija uređaja za pročišćavanje voda, ona nije napravljena sukladno planovima. Trebalo, ja mislim, biti za prošlog Svetog Vlaha. Prošlo Sveti Vlaho, došlo sunce, došle kiše i tako dalje. Mi još pijemo zamućenu vodu. Mi smo se susreli više puta sa izvođačem navedenih radova, nositeljem, tvrtkom Suez. Postojali su određeni problemi na gradilištu. Zajednički smo ih uspjeli riješiti sa tvrtkom Sklad gradnjom i sa ostalim podizvođačima. I sada su se radovi ponovno zahuktali. I sukladno svim nekim planovima koje smo postavili kao realne rokove, očekujemo do idućeg ljeta, dakle do 6. mjeseca, da će pročistač profunkcionirati i da će od tada građani grada Dubrovnika piti čistu i sanitarno ispravnu vodu. Do 6. mjeseca 2018. Do 6. mjeseca 2018. Dakle, da, to je realan rok, ljudima treba govoriti istinu. Dakle, nećemo govoriti do prvih kiša, nećemo govoriti do Svetog Vlaha. Jasan rok je 6. mjesec 2018. i do tada će to biti gotovo. Bili ste prošli tjedan na groblju Dubac. Kakva je tamo situacija? Kad će krenuti više konkretno nešto da čovjek zna ono gdje ću? Radovi na groblju Dubac su se intenzivirali i grad Dubrovnik je isplatio i nekih 2 milijuna i 700.000 kuna svojih obveza prema Župi Dubrovačko, odnosno prema groblju Dubac. Očekivani završetak svih radova na groblju Dubac je 2021. godina, druga polovina 2021. godine. Mislim da je to realno, sukladno svemu onome što smo do sada vidjeli. Na projektu je dolazilo do niza promjena realnih i objektivnih, obzirom da se uistinu radilo o području koje je iznimno, iznimno zahtjevno. Dakle, nakon što sam i vidio sve to skupa i uistinu se radi o velikim radovima, ali na kraju će to biti jedno veliko remek djelo koje će napraviti općina Župa Dubrovačka i grad Dubrovnik i siguran sam koja će u budućnosti zadovoljiti sve potrebe za ukopnim mjestima na području i grada Dubrovnika i općine Župe Dubrovačka. Lokacija je dobra, materijali koji se implementiraju su iznimno kvalitetni i postoje određeni nesporazum u cijelom projektu kojeg smo razriješili mi sa općinom Župa Dubrovačka i krenuli smo sa raskidom. Ne, nevezano za gospodina Vičana, već za klasično izvođenje radova. Međutim, to smo sve skupa razriješili i projekt ide dalje punom parom. I evo, kažem, 2021. godina će biti godina kada, uvjeren sam, projekt će u potpunosti biti završen. Evo, ko nema neko svoje grobno mjesto koji čeka tamo, strpite se do 2021. Morate biti zdravi, vedri i nastaviti živjeti punom parom. Ajmo završiti priču, ima tu još dosta tema od Lučke luke Dubrovnik naše do novog terminala. To su manje više i kroz naše informativne emisije donijeli i razjasnili građanima. Ali evo, ukratko, jeste li spremni platiti penale koncesionaru mogućem budućem? Pa nema razloga za plaćanje penala. Dakle, prvo, grad Dubrovnik nije taj koji bi platio penale, već Lučka uprava Dubrovnik, koja je donijela odluku jedinu moguću i realnu, obzirom da koncesionar je bio neozbiljan i nije ispunio sve uvjete iz predugovora o koncesiji.
Dakle, da je koncesionar ispunio svoje uvjete, danas bi imao potpisan ugovor o koncesiji. Pošto to nije napravio, nema ga potpisan. Dakle, hoće li to moći raditi grad Dubrovnik i županija zajedno? U budućnosti ćemo vidjeti putem natječaja, kad Lučka uprava raspiše natječaj. Grad Dubrovnik je spreman putem svoje tvrtke Luka Dubrovnik, 48% vlasništvo grada Dubrovnika, kandidirati se i eventualno, ako dobijemo na koncesiji, izgraditi terminal za kružna putovanja, ali izgraditi ga na ponos svome gradu, a ne da to bude građevina koja prije nego što se izgradila već je izgledala kao ruglo i nešto što je, kako su arhitekti nazvali, nedostojno grada Dubrovnika. Evo, baš dobro da to spominjete. Kako se vama sviđa Marina Frapa? Je li to na onako nekako u skladu sa građevinama grada Dubrovnika? Ljudi pa, Marina, se ne bi složili. Pa ne bih se ni ja složio. Dakle, evo, obišao sam osobno Marinu Frapa. Prvo kako, se ne kakav slažem, s vama lav čini? Prvo se ne slažem sa tim lavom koji nije dostojan grada Dubrovnika i sa vremena se ne slažem ni s onim raštijom i tako dalje. Obzirom da dolazim iz nautičkog posla, moram reći da su sami gatovi rađeni visoko kvalitetnom tehnologijom, da su iznimno kvalitetni i čak sam vidio sada su i poplačani vrlo skupim materijalima, tako da što se tiče gata to izgleda dobro. Nadstrešnice smatram nepotrebnim. Međutim, navedeni projekt u potpunosti je kontrolirano strane nadležnog ministarstva i graditeljstva i pomorstva. Dobili su koncesiju na pomorskom dobru i mi tu nemamo puno mogućnosti utjecaja. Vidjet ćemo što će donijeti budućnost, hoće li se eventualno ovaj investitor ili možda ako proda projekt neki drugi odlučiti na skidanje onih nadstrešnica. Ja mislim da bi sam projekt bio i ljepši kad bi se skinile te nadstrešnice jer bi se otvorila vizura na Lapad, Lapadske vile i tako dalje, što je sada onemogućeno s ovim nadstrešnicama. Ali evo vidjet ćemo što budućnost donosi. Mi smo prijavili sve skupa bili Ministarstvu graditeljstva, međutim sve navedeno je izvršeno sukladno projektima koji su dobili suglasnosti nadležnih ministarstava i tu je grad Dubrovnik onemogućen da djeluje na bilo koji drugi način. I stavimo točku na i za kraj jedno pitanje zaklada Blaga djela. Vraća se priča ponovno među ljude, među gradsko vijeće, među političare, a čak i među ljude koji imaju poslovne prostore koji su u vlasništvu upravo te zaklade. Pa zaklada Blaga djela je zbog nerazumijevanja određenih ljudi bila blokirana punih 8 godina. 8 godina se tamo ništa nije događalo, nažalost. Brojni prostori su ostali prazni, zaklada, a i samim time i grad Dubrovnik i njegovi građani su bili zakinuti za određene prihode koje je zaklada mogla ostvariti zbog na ime najma prostora, međutim to nije bilo tako. Mi smo uspjeli jednom komunikacijom i s gospodarom Čičom Obuljenom i sa svim drugim zainteresiranim stranama riješiti probleme. Imenovano je novo upravno vijeće od strane gradskog vijeća. Isto to upravno vijeće je već održalo svoju konstituirajuću sjednicu. Na toj konstituirajućoj sjednici je izabran i predsjednik upravnog vijeća, gospodar Mario Dujić. Izabrana je zamjenica predsjednika, gospođa Nada Medović. Istovremeno je upravno vijeće predložilo gradskom vijeću izbori ravnatelja, gospara Nikole Čića Obuljena. Kreće se sada i u najam, odnosno raspisivanje natječaja za najam svih poslovnih prostora koji su prazni. Dakle, zaklada je krenula naprijed. A mi očekujemo da će upravno vijeće zaklade Blaga djela sudjelovati u projektima grada Dubrovnika koji su iznimno važni, poput izgradnje Doma umirovljenika u Gružu, gdje se planiraju izdvojiti znatna novčana sredstva. Vjerujemo da će zaklada u nama, u gradu, prepoznati svog partnera i da će dio financijskih troškova koje će morati podnijeti grad, podnijeti zaklada zajedno sa nama, jer se uistinu radi o jednom projektu zbog kojeg je zaklada u biti i osnovana za skrb o starijim, nemoćnim i osobama, odnosno osobama slabijeg imovinskog stanja. Na takav način zaklada djeluje i evo, mogu reći, evo, sa zadovoljstvom konačno smo krenuli naprijed nakon 8-godišnje stanke same zaklade. Kako ste s Perom Vičanom? Pa sa gospodinom Vičanom kao i svim ostalim koalicijskim partnerima održavamo redovne sastanke. Koordiniramo naravno da uvijek postoji drukčijih razmišljanja i promišljanja.
vizije vođenja grada, međutim ono što je najvažnije je da su građani na prvom mjestu, ne treba biti opterećeni bilo kakvim koalicijskim odnosima. Gradsko vijeće je iznimno stabilno, čvrsto, usvajamo sve moguće tamo, Andro, akte. Peru. Pa moram reći, nekad mi čak i nedostaje ta jedna diskusija i način rada i funkcioniranja u gradskom vijeću gospodina Pera Vičana, ali evo, kada prođe njihov rehabilitacijski period, imat će se pravo kandidirati, pa možda će i građanima nedostajati, pa će ih izabrati za gradske vijeće. To tako sad zovemo rehabilitacijski period, ili dobro? Evo, dragi gledatelji, došli smo do kraja prvog pulsiranja, evo ovako, u našem programu Libertas televizije. Hvala vam lijepo, bit će prigodno, naravno, susret se ponovno kroz informativni program, a vjerujem i kroz ostale emisije informativnog karaktera u našem programu. Hvala vama na pozivu. Dragi naši, ponovno za 7 dana, srijeda, 20 sati, 30 minuta, čekamo vas. Laka vam noć.